U intervju za Mostarsku našu TV predsjednik HDZ-a BiH ponovo je naglasio da nema smisla da jedan narod drugom bira predstavnike, ali i da je dobio mnogo informacija o tome da se islamska zajednica umiješala u predizbornu kampanju. Posle izbora se pojavile informacije da je u džamijama na džumama da su imami davali naputke da iz jedne obitelji, ako su tri člana, dvojica glasaju za gospodina Džaferovića, jedan za gospodina Komšića. Imamo jako puno informacija s terena koji govore o tome da se u istinu sa džume već tada jasno pozivalo, davali naputci vjernicima kako preneti dalje to, kako kontrolirati čitav sustav. I to je nešto što zabrinjava. To govori o toj ozbiljnosti. To govori o onima koji su finansirali čitavu kampanju ovog projekta. Islamska zajednica je oštro reagovala i odbacila ove tvrdnje. Zatečeni su optužbama o navodnim tajnim planovima na proteklim izborima koji su se provodile kroz džamije, poručio je portparol Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U Islamskoj zajednici nas to uznemirava s obzirom da se sakralni prostor džamije dovodi u neprimjeren kontekst. Džamije se pokušavaju prikazati kao mjesta iz kojih se organizuju zavere protiv čitavih naroda. Stvara se slika kako muslimani u džamijama spletkare protiv svojih komšija. Možemo samo zamisliti kako bi takve poruke mogli razumjeti neki ljudi koji će u njih povjerovati i kakve sve zaključke bi iz toga mogli izvesti. Zato imamo potrebu još jednom ponoviti da nije bilo kakvih zavjera u džamijama, da se bilo ko izabere ili ne izabere na proteklim izborima. Sve ostalo su samo zlonamjerne špekulacije. Međutim, iz Islamske zajednice BiH tvrde da upravo dovođenje u kontekst džamije i bilo koje vjere sa politikom i zavjerama je negativno za budućnost Bosne i Hercegovine.